želio bi se referirati na ovaj rast cijena zbog uvođenja eura. Mi smo na to upozoravali, ne samo da smo upozoravali, uputili smo dva zaključka u saborsku proceduru kojim smo tražili odgod uvođenja eura, jer je bilo jasno da zbog ove inflacije koja je nastala zbog epidemioloških mjera, suludih zatvaranja, lockdownova, imali smo tiskanje novca Europskoj centralnoj banci, dakle to je sve dovelo do inflacije, onda ovaj rat u Ukrajini, agresija, dakle, Ruske federacije na Ukrajinu, i tvrdili smo, dakle, da će uvođenje eura samo dovesti do dodatne inflacije, dodatnog rasta cijena, i da će to zapravo u potpunosti ugroziti standard naših građana. Međutim, nije bilo sluha, na to su upozoravali i ekonomski stručnjaci, nažalost protiv oba ta naša zaključka glasovali su ne samo vladajući zastupnici, nego i zastupnici SDP-a i Možemo, koji sada evo upozoravaju na ovu nevjerojatnu inflaciju koja zapravo ugrožava standard naših građana. Ono što bi isto tako želio naglasiti je da je premijer Plenković uvjeravao hrvatsku javnost da će ta inflacija, odnosno da će rast cijena biti neznatan i da udar neće biti ovakav kakav se dogodio, da ništa nisu poduzeli, dakle, predlagali smo i te crne liste trgovaca, oni nisu uveli nikakvo kažnjavanje za one koji zaokružuju cijene na više, i zapravo imamo situaciju sad kakvu imamo, kaže savjetnik ministra gospodarstva, notorni Lovrinčević, koji je iz Peveca došao u ministarstvo gospodarstva, da nisu imali nikakvih indicija da će doći do rasta cijena. Pa u svim zemljama koje su uvele euro došlo je do rasta cijena, ali u nas zbog ove inflacije cjelogodišnje je se isto koristila situacija i dodatno dizale cijene, i sad još nakon uvođenja eura, dakle dodatno, je taj rast cijena ogroman. Ako usporedite cijene u Sloveniji i Hrvatskoj, vidjet ćete da je za većinu artikala da su cijene u Hrvatskoj veće, a da su plaće i mirovine u Hrvatskoj, za razliku od Slovenije, znatno niže. Jedina odgovornost za ovo je odgovornost Andreja Plenkovića, ali on je morao zadatak odraditi. Jasno je zašto on provodi ovu agendu koju provodi, i njega standard hrvatskih građana puno ne zanima. Dakle, sada se vade kao sazivaju trgovce, sazivaju državni inspektorat, ali zakoni nisu dali državnom inspektoratu i ostalim našim tijelima mogućnost da nešto poduzmu. O gospodinu Mikoliću mislim sve najgore, ali ako vlada, odnosno sabor, a vlada je saboru predlagala zakone, nije zakonima predvidjela što bi to državni inspektorat trebao raditi, na koji način bi trebao kontrolirati rast cijena, jasno je da nije odgovornost njegova, nego odgovornost Andreja Plenkovića i vlade Republike Hrvatske i ove vladajuće većine, koja je na silu u jeku najveće inflacije gurala euro. Čak i ekonomski analitičari koji su skloni uvođenju eura, poput, ne znam, Maruške Vizek, su upozoravali da nije dobro vrijeme za uvođenje eura. Ja mislim, uz nas iz Mosta još dva manja kluba, mislim da je kolega Hajduković davao takve izjave, ovi svi ostali koji se sada čude, koji napadaju vladu, su stali uz vladu u ovom procesu uvođenja eura.